E, samo bi se još htjeli osvrnuti na izjavu kolege Bačića koji je upravo rekao da se vlada bavi vrlo bitnim pitanjima, to je paket mjera pomoći. Nažalost, da nije bilo ovolike pljačke u Hrvatskoj zadnjih 7-8 godina, ovaj paket mjera nije ni bio potreban, jer bi hrvatski građani i hrvatski poduzetnici puno kvalitetnije živjeli. Znači, brani se nešto neobranjivo, s jedne strane se pljačka hrvatski narod, hrvatske tvrtke u režiji istaknutih pojedinaca koji imaju člansku iskaznicu HDZ-a, a s druge strane se želi hvaliti sa paketom pomoći koji je samo kap u moru. Prestanite pljačkati hrvatski narod i s obzirom da ne žele imati nikakvu komunikaciju ni dijalog sa oporbom, pozivamo sve građane da se odazovu ovom prosvjedu 10. rujna kako bi pokazali što misle o ovoj koruptivnoj vlasti. Evo ga, ja vas sve lijepo pozdravljam i nadovezat ću se na kolegu Pavličeka. Znači, već prvi dan kad je ova afera izbila u javnosti, ja sam od predsjednika Saborskog odbora za gospodarstvo tražila da organizira javno saslušanje predsjednika Upravnog vijeća HERA. Smatram da su regulatorne agencije HERA i HROTE zakazale, nisu odradile svoj posao i izvijestio me je kako je već poduzeo određene aktivnosti, kako bi pribavili dokumente temeljem kojih bi se onda svi članovi odbora informirali o tome što su poduzimale HERA, odnosno HROTE. Vidimo danas i po natpisima u medijima da se te dozvole izdaju tvrtkama, agencijama koji imaju samo jednog zaposlenog i koje zasigurno ne mogu udovoljavati propisanim uvjetima. Regulatorna tijela se ne mogu amnestirati svoje odgovornosti. Osim toga, Hrvatska ima i krizni tim koji je imenovan još u ožujku ove godine, a vezano za stanje na tržištu plina kojim predsjeda ministar gospodarstva i održivog razvoja. Temeljem ranog upozorenja koje je izdano u travnju, cijeli niz institucija je trebao odraditi određene poslove, pa između ostalog i vlada je trebala pomnije pratiti i regulirati izvoz plina koji se proizvodi iz nalazišta u Republici Hrvatskoj. Da su to učinili, vjerojatno bi puno ranije ovu pljačku u INI detektirali i sankcionirali i spriječili. Znači, sukladno zakonskim odredbama, poglavito zakonu o energiji i zakonu o tržištu plina, pokrenut ćemo interpelaciju kako bi se i u fazi smo prikupljanja potpisa, kako bi se aktivirao članak 26 zakona o energiji kojim u kriznim situacijama Republika Hrvatska, odnosno vlada, može čak i zabraniti izvoz nafte, sirove nafte i prirodnog plina koji se proizvodi i crpi iz nalazišta u Republici Hrvatskoj. Vrijeme je krize, vrijeme je koje zahtjeva odluke koje će biti na korist našim građanima i našim poduzetnicima. Vidimo da prirodno bogatstvo se koristi za besramno bogaćenje određenih pojedinaca umjesto da osigura sigurnost i stabilnost opskrbe našim građanima, a našim poduzetnicima konkurentnost kroz cijene koje će biti prihvatljive i temeljem kojih će oni moći svoju djelatnost obavljati na način da su konkurentni ne samo na domaćem nego na inozemnom tržištu. To su dvije inicijative koje smo već pokrenuli i ja evo očekujem i imamo naznake i od određenih i od drugih klubova da će nas podržati u tome, te se nadam da ćemo u interesu svih građana Republike Hrvatske rasvijetliti ovu aferu do kraja i sankcionirati apsolutno sve koji su odgovorni, a čini mi se da je spisak tih podruži. Hvala.